Što kad se dogodi potres? Potresi su uvijek iznenadni, ali zato možemo planirati naše radnje tijekom i nakon potresa i time doprinijeti zaštiti nas samih te ljudi oko nas. Razumjeti što radimo u slučaju potresa neizmjerno je važno za održavanje smirenosti i sprječavanje neželjenih posljedica. Tijekom potresa. Kada prepoznate da se odvija potres, fokusirajte se na ono što možete poduzeti u uvjetima u kojima se nalazite. Ako ste u zatvorenom prostoru kad počne potres, ostanite unutra. Ako kuhate, odmah isključite štednjak. Pronađite siguran zaklon ispod neke čvrste strukture poput masivnog komada namještaja kao što je blagavonski ili radni stol. Izbjegavajte visok namještaj poput ormara koji se mogu prevrnuti. Ako nemate masivni stol, sklupčajte se ispod nosive grede ili se prislonite uz kut nosivog zida. Odmaknite se od prozora i svega što sadrži staklo, te svega što bi moglo pasti, poput rasvjete i općenito težih visećih predmeta. Gdje god da nađete zaklon, pokrite glavu rukama. Ako imate poteškoće u kretanju i nalazite se u krevetu, ostanite ležati i pokrite glavu i vrat jastukom. Zapamtite, izbjegavajte panično istrčavanje iz stambenog objekta tijekom potresa, a osobito korištenje dizala i stepenica. Ako ste tijekom potresa na otvorenom, odmaknite se od građevina, rasvjetnih stupova, drveća te osobito objekata koji se mogu urušiti i pasti na vas. Nakon potresa. Pokušajte se smiriti, ali i očekujte niz naknadnih potresa. Provjerite jeste li ozlijeđeni te pružite prvu pomoć sebi ili drugima ako ste u prilici. Teško ozlijeđene osobe ne bi se smjelo pomicati osim kad je to neophodno, pri čemu je potrebno imobilizirati vrat, leđa i ozlijeđene udove. Potres je stresan i šokantan, no znanje o tome što činiti u slučaju potresa smanjit će količinu stresa i moći ćete učinkovitije reagirati. I zato pogledajte ovaj video još barem 5 puta, jer repetitio jest mater studiorum.